Slušate podcast Hrvatskog savjeta za zelenu gradnju nastao u sklopu projekta Top Clever. Projekt je sufinanciran Europskim LIFE programom i Uredom za udruge Vlade Republike Hrvatske. S nama je danas Mirna Amadori, pa Mirna, možete li nam se ukratko predstaviti? Dobar dan, ja sam Mirna Amadori, diplomirani inženjer građevinarstva. Rođena sam 12.4.1961. u Varaždinu. Završila sam gimnaziju u Varaždinu, tada građevinski fakultet u Zagrebu 1986. davne godine. Osnovnu školu, prva 2 razreda sam završila u Njemačkoj, u Kelnu, a 3. razred osnovne škole u Minhenu, s obzirom da mi je tata bil građevinar, s obzirom da je radilo u Njemačkoj, pa smo mama i ja bile s njim tamo, pa sam odmah ja naučila njemački jezik, s kojim danas baratam fenomenalno, neki čak i misle da sam rođena Njemica. Koristim se i engleskim doduše, ali ne tako kao što se koristim njemačkim. Nakon, kad sam diplomirala, zaposlila sam se u građevnom poduzeću u Zagorju, čiji sam bila i stipendist. U Zagorju sam radila 15 godina na raznim poslovima, od pomoćnika gradilišta, od tehničkog direktora, od voditelja betonare, od voditelja gradilišta i na kraju kao komercijalnog direktora na izradi ponuda, ugovaranju, projektima organizacije građenja, čime se i sad praktički bavim na fakultetu. 2001. godine, 1.10. zaposlila sam se na Geotehničkom fakultetu u Varaždinu, koji je sastavnica sveučilišta u Zagrebu i gdje radim još i sada, nažalost vrlo kratko, do 1.10. kada krećem u valjda zasluženu mirovinu. Evo, imam 2 djece, imam 3 unučadi, 2 unuka i 1 unučicu. I supruga, naravno. Dobro, kako ste došli do toga da radite kao predsjednica Hrvatskog saveza građevinskih inženjera? Znamo da tamo organizirate svake 4 godine Sabor hrvatskih graditelja i svake 2 godine Hrvatski graditeljski forum. Da, nisam spomenula, iako sam jako ponosna na tu dužnost koju obavljam. Ja sam, inače, čim sam diplomirala 86. Već sam se od 1987. učlanila u Društvo građevinskih inženjera i tehničara Varaždin, čiji sam bila član i još sam član od 1996. do 2010. sam bila tajnica društva u Varaždinu, a od 2017. do 2018. sam bila i predsjednica, 8 godina sam bila predsjednica društva Varaždin, a od 2011. sam bila član predsjedništva Hrvatskog saveza građevinskih inženjera i kao članica njihova očito su vidjeli da me mogu iskoristiti i da imam dobar potencijal, pa su me 2017. izabrali za predsjednicu Hrvatskog saveza građevinskih inženjera, evo čiju dužnost još sad i obnašam. Iduće godine izborna skupština, najavila sam da odlazim, s obzirom da ću biti u mirovini, ne bi bilo baš zgodno da umirovljenica bude predsjednica Hrvatskog saveza. Hrvatski savez je inače isto neprofitna organizacija koja okuplja 17 temeljnih društava diljem cijele Hrvatske i specijalistička društva, za sad 4 specijalističkih društava. Mogu vam reći da lijepo mi je raditi s građevinarima, lijepo mi je mijenjati s njima mišljenja, doprinositi možda građevinarstvu, koliko mi to htjeli i ne možemo baš, ali borimo se i ne damo se. Tako je, da. Koje su vaše dužnosti na pozicijama koje obavljate i na fakultetu i u savezu? Prvenstveno na fakultetu zaposlena sam kao viši predavač i nositelj sam 2 kolegija, a 3. kolegij imam vježbe, iako i predavanja vodim, tako da imam i ljetni i zimski mestar pokriven što se tiče predavanjima, vježbama, ispitima, konzultacijama. Međutim, ja na fakultetu i vodim sve investicije koje se obavljaju na fakultetu, znači bilo su one nekakvi dio europskih projekata, pa onda sudjelujemo i u tim europskim projektima kao
investiciono održavanje, poboljšanje i građevinski nekakvi zahvati koji su u sklopu europskih projekata. A ono što nije u sklopu europskih projekata, i tu sudjelujem isto na održavanju investicija i recimo sudjelovala sam na izgradnji naše velike magma aule od kad sam došla do zadnjeg trenutka dok nije bio tehnički pregled. A u Savezu građevinskih inženjera? U Savezu kao predsjednica Hrvatskog saveza, znači imamo vam mjesečno jedanput sjednice predsjedništva u Zagrebu, 15 članova predsjedništva je, 5 članova nadzornog odbora koji obavezno sudjeluju većinom, skoro svi, tako da uvijek imamo kvorum na sastancima predsjedništva. Vodimo računa o našim temeljnim društvima da vode cjeloživotno usavršavanje i mi imamo program cjeloživotnog usavršavanja. Pokušavamo na nivou Hrvatskog saveza također organizirati pojedina predavanja po cijeloj Hrvatskoj koja su recimo interesantna. Prošle godine smo napravili jedan set edukacija sa tvrtkom Wienerberger vezano uz opeku i statiku na zgradarstvu po cijeloj Hrvatskoj. Mogu vam reći da je bila jako dobra posjećenost tih seminara. Vodimo računa o društvima onima koja su malo, kak ja velim, zaspala, pa ih malo pokušavamo poticati. Uvijek su novčani problemi, ono što ih stišće. Ali svi smo mi entuzijasti, svi smo mi volonteri, sve je to na volonterskoj bazi, ništa nije da bi bili zaposleni. Želja i volja nam je družiti se, doznati neke nove probleme i onda pokušati zajednički ih riješiti. Ono što ja velim uvijek na nekakvim susretima, na nekakvim konferencijama, sastanemo se, upoznamo se. I za nekakvu budućnost imamo nekakva poznanstva i uvijek znamo ako dođemo do nekakvog problema, pitat ćemo još toga i toga da čujemo nekakvo novo rješenje. Organiziramo obavezno godišnje jedanput skupštinu Hrvatskog saveza, imamo 61 člana skupštine iz svih temeljnih društava i to onda idemo svake godine u neki drugi dio Hrvatske, u neko drugo temeljno društvo. Evo, ove godine budemo 21.3. u Čakovcu, s obzirom da Društvo građevinskih inženjera i tehničara Međimurja 20. ožujka obilježava 65. obljetnicu svojeg postojanja i rada. Pa ćemo biti tamo njihovi gosti i drugi dan ćemo imati našu skupštinu u Čakovcu. I zaboravila sam još da organiziramo i posjete građevinskim sajmovima. Evo, prošle godine Hrvatski savez organizirao posjet BAU u Minhenu, te je organizirao posjet u Prag, a ove godine sad organiziramo posjet u Budimpeštu na građevinski sajam. Da, zapravo u principu radite slično kao i Hrvatski savez za zelenu gradnju. Mi isto imamo stručno usavršavanja i držimo edukacije za ljude koji su u komorama. Tako, koji imaju položene stručne ispite i koji trebaju skupljati školske sate. Tako je, da. Evo, vjerujem da onda imate i neke edukacije o održivosti, pošto je to jedna od novih tema i svi građevinari trebaju biti uključeni isto tako u nju. Pa me zanima što vi mislite o tranziciji građevinskog sektora prema održivosti i mislite li da Europska unija može postati klimatski neutralna do 2050. i da će se građevinski sektor uspjeti transformirati kako bi doprinio tom cilju? Koje je vaše mišljenje oko toga svega? Pa građevinski sektor uključen je u taj dio. Građevinski sektor želi da do 2050. postanemo održivi. Problem je po meni možda samo odlaganje otpada na gradilištu. Mislim da je tu najveći problem. Selektirati otpad, znači na samom gradilištu bi trebalo već razdvajati materijale koji se daju ponovno reciklirati, koji se daju ponovno upotrebljavati. Međutim, mislim da još, ajmo reći, velika gradilišta se budu prilagodila i budu se, kak ja velim, prisilila. Ali oni manji
mislim da je to jako teško i do 2050. je 25 godina, svašta se može dogoditi, preokrenuti. Mi uvijek u Hrvatskoj smo ti koji želimo biti dio Europske unije, želimo da budemo održivi, ali mi moramo znati da je i skoro 25% ukupnog otpada u Hrvatskoj je građevinski otpad. I mislim da je tu najveći problem. Po meni bi trebalo možda sam sustav kontrole poboljšati. Znači, kod nas su uvijek problem inspekcije. Mi donesemo nekakve zakone, a onda to niko ne provjerava, niko to ne kontrolira. Znači, to je broj 1. I trebamo u svakom slučaju poboljšati nekakvi sustav održivog upravljanja. Znači, moramo težiti nekakvom čistom okolišu i očuvanju te naše prirode. Hrvatski savez je uključen i kao potpora smo projektu što radi Građevinski fakultet kružno gospodarenje otpadom, gdje isto propagiramo nekakvu održivost, ponovno korištenje, odnosno zgrade su te koje su najveći zagađivači i zgrade su te koje rade najveću potrošnju energije i zato treba revitalizirati zgrade, treba povećati trajnost zgradama. Na taj način budemo i nekakvu održivost postigli. Ono što je najbitnije, mislim da je najbitnija suradnja sa zakonodavstvom, suradnja sa lokalnom vlasti, slušanje građevinskih inženjera, građevinskih stručnjaka. Mene užasno i srce me boli i krivo mi je kad ministarstva, vlast, politika pišu zakone, mi uporno sudjelujemo u e-savjetovanjima, struka govori svoje, a oni samo odgovaraju onda u e-savjetovanju ili primljeno na znanje ili ne prihvaća se. Taj dio mi nije jasni, zbog čega ne žele slušati struku. Mislim da bi onda lakše zajednički mogli doći i do bolje održivosti. Da, definitivno treba biti više dijaloga između donositelja odluka i struke. Da. Evo, s obzirom da radite kao profesorica, možete li s nama podijeliti vaše iskustvo sa studentima? Mislite li da oni imaju interesa za učenjem i budućim radom ili ne? I mislite li da dobivaju dovoljno znanja za izazove s kojima se trenutačno suočava građevinski sektor? Kad bi ja usporedila moje prve godine, kad sam počela raditi na fakultetu, znači to sad već 25 godina, studenti su tada bili, ja bi čak pokušala reći da sam se ih i bojala, da me ne pitaju nešto, a da ja ne znam. Danas toga nema. Danas mogli bi na prste nabrojati studente koji žele znanje, studente koji hoće učiti i koji će napredovati. Svi bi htjeli većinom nešto odraditi, a da se ne trebaju jako puno potruditi. Ja kao stara garda za to na takav način nisam naviknuta raditi. Znači, ima studenata dobrih, ja ne bih htjela aludirati da sad mislite da nema. Ima jako dobrih studenata, ima studenata koji su zainteresirani, ali podijelit ću s vama moje mišljenje s kojim se možda netko i ne slaže. Znači, kad je bila korona, svi smo prešli na online nastavu i takva online nastava po meni nije dobra. Nije dobra zato jer ja sam prilikom predavanja gledala studente koji me praktički uopće ne doživljavaju. Razgovarala sam s ekranom i moj način predavanja je, vjerojatno se i sjećate, da postavljam pitanja. Znači ja postavim pitanje i onda odgovaram na to pitanje
Na taj način potičem studente da bi htjeli s menom razgovarati, diskutirati, jer u konkretnoj komunikaciji vi možete više toga saznati. I ono što je mene motiviralo, i još danas me motivira, ja kad predajem, ja hodam. Ja ne smijem sjediti, jer kad sjedim, nemam inspiraciju. Ja kad hodam, onda se prisjećam svačega, pa studentima i pričam nekakve dogodovštine s gradilišta. Studentima pokušavaju profesori dati što više znanja, što više da se služe i internetom. I opet ponavljam, oni koji to žele, oni će to napraviti, ali oni koji ne žele neće, jer nas je online nastava jednostavno razdvojila, nema više te prisnosti između nastavnika i profesora. I današnji studenti koji su slušali online nastavu, oni relativno sjede i samo slušaju. Ne možete, jako teško ih potaknete na razgovor i na komunikaciju i da krenemo, ako ja velim, makar i čist na drugu temu nego što je tema predavanja. Ali teško se to opet vraća na ono što je nekad bilo. Da, sve se promijenilo i još sad umjetna inteligencija još više mijenja cijeli zapravo postupak učenja i svega. Umjetna inteligencija je umjetna inteligencija to što ste vi na internet sve postavili. Da. Umjetna inteligencija ne bu nešto iz toga novo napravila i novo naučila. Htjela bi s vama podijeliti jednu misao koja mene već duže vremena muči, a to je program srednjoškolskog obrazovanja. Znači, mi dobivamo na fakultet studente koji bi trebali već nešto znati. S obzirom da to nije tako, onda sam malo zašla i u obrtnička zanimanja, malo sam i komunicirala sa Hrvatskom obrtničkom komorom u Zagrebu, pa imam i nekakvog u familiji, moj nećak je u srednjoj školi u Čakovcu. Programi koje oni uče, mislim da nisu uopće prilagođeni njima. Zbog čega jedan monter centralnog grijanja i klimatizacije mora slušati matematiku gimnazijskog programa? Meni tu nema logike. A što se tiče same prakse, na praksi oni te učenike behandlaju na način da su skladištari, da slažeju skladišta, da ideju po pauze, da kuhaju kave, a ne da su na konkretnom gradilištu, da ih uče konkretni posao. Mislim da tu opet se vraćamo na ono prijašnje da fali kontrola. Da, i mislite da znači da oni zapravo i ne dobivaju onda dovoljno znanja da bi mogli poslije, kasnije u struci. U redu, ajmo sad malo promijeniti temu. S obzirom da ste predsjednica Hrvatskog saveza građevinskih inženjera, imate li podatke o tome koliki je udio žena, koliki je udio muškaraca u vašem članstvu? Mislite li da je danas građevinarstvo i dalje muški posao? Pa, gledajući nekakve statistike po temeljnim društvima, ima negdje od 25 do 30% žena članica tih temeljnih društava, pa i znači automatski Hrvatskog saveza, a oko 70% je muškaraca. Biti žena među vukovima nije uvijek lako, ali ako zauzmete nekakvi svoj stav i ako imate svoje mišljenje, onda se možete s njima boriti. Jest da žene se trebaju uvijek dokazivati. Bez obzira koliko godina staža imate, uvijek morate biti na poziciji i uvijek se morate dokazivati da ste vi al pari njima ili da ste čak i jači od njih. Muškost, kad velite riječ muškost, onda to čisto nešto drugo znači nego žensko, ali ne treba se bojati. Žene su jake, ja velim jače od muškaraca i mislim da žene mogu, žene žele i imaju znanja.
Ja, jeste li se vi kao žena u građevinskom sektoru i kad osjećali ili zakinuto ili ste se trebali više dokazivati od muškaraca? Pretpostavljam da jeste. Znate kada? Kada sam bila u realnom sektoru, kada sam bila u Zagorju. Tam ste se uvijek morali dokazivati. Tad ste tek i krenuli sa svojom karijerom. Da. Da. Da, da. Tih 15 godina uvijek na svakom poslu trebalo se ponovno i ponovno dokazivati. Kad sam došla na fakultet raditi 2001. Odnos na fakultetu je čista nekakvi drugačiji, ipak je na nekakvom akademskom nivou, iako i tu više put taj akademski nivo malo pada, ali nema nekakvog, tu smo svi, ja bih rekla tu smo svi jednaki, ali u realnom sektoru baš i ne. Dobro, evo došli smo i zapravo i do kraja. Što biste poručili mladima, pogotovo ženama koje žele ili razmišljaju o karijeri u građevinskom sektoru? Neka krenu, neka se ne boje. Građevinarstvo je dinamika. Svaki graditeljski projekt je novi izazov, novo iskustvo. Nema šablona u građevinarstvu. Ako ništa drugo, nove tehnologije, digitalizacija u graditeljstvu i sve se može kad se hoće. Tako je. Evo, hvala vam puno, Mirna. Bio je ovo još jedan ugodan i poučan razgovor s kojim smo došli do kraja još jedne od epizoda našeg podcasta, a sve slušatelje bismo zamolili da nas prate i dalje i slušaju nas u sljedećim epizodama.